Pa imali smo problema, kao što je vidio si, sa brojem igrača, malo su umorni od puta, 3 sata razlika, dosta se osjeti. Međutim, ono što smo htjeli smo napravili, glavninu pripreme smo napravili u Zagrebu. Moramo se priviknuti za odigrati utakmicu bez Didija. Sigurno da nam Vekin dolazak pred samu utakmicu stvara određene probleme, ali pokušat ćemo dati što bolje. Znamo proti kog igramo, proti kakve kvalitete. I ono što ja želim od svih mojih igrača, da maksimalan angažman pruže najviše što mogu u datom trenutku. Znamo, tako uvijek razmišljaš, bitna je pobjeda, Cedevita ide na pobjedu ovdje u Sankt Petersburgu. No, mi smo ovdje na pobjedu, gdje god dođemo, mi hoćemo dobiti utakmicu, bez obzira s kim igramo, ali isto tako moramo zadovoljiti nekakve kvalitativne kriterije ako želimo doći u priliku. Igramo protiv fizičke jedne moćne ekipe, sigurno da će nam skok sutra biti vrlo važan. Mislim da kroz taj skok možemo dobiti dosta laganih poena u kontranapadu i pokušat ćemo se tako nametnuti na parketu.